ništa. Mimi, što to radiš? O, gradiš kulu. Mimi, oprosti, nisam htjela. Ma joj, nema veze, Kitty, možemo se igrati zajedno. Hvala ti. Ej, Mimi, pogledaj ovo. Što misliš, što je to, ha? Pa ovo izgleda kao neka kuća, ha? A čekaj, da dodam još ovu kockicu tu. Hej, pa to je dimnjak. Bingo! A vidi sad ovo. To je mjesec. Ne, to je sunce. Sunce? Ali Mimi, sunce izgleda ovako. O, imaš pravo, ovo više liči na sunce. A sad ćemo maknuti ove trokute. Evo mjeseca i sada je noć. Hej, Kitty, a u noći su i zvijezde na nebu. Da, ali nemamo kockice u obliku zvijezde. A da probamo ovo? Slično je, ali nije to. Da, istina je. Čekaj da vidimo. Kitty, sad sam se sjetila. Pretvorit ćemo sunce u zvijezdu. Ali ova zvijezda je sad ista ko sunce. A ne može zvijezda biti ista ko sunce. Da, imaš pravo. Ma to nije dobro. Hej! Mimi, a ovo? Jupi! Prava zvijezda! Uspjela sam, bravo ja! Baš su lijepe. Da. Pitam koje bi još likove mogle napraviti? Kakve likove? Pa zvijezde smo napravile tako što smo spajale trokute. Aha. Pa onda sigurno možemo napraviti još i neke druge stvari. Pa da, kućice od četverokutnih i trokutastih kockica. Da, pa idemo napraviti još nešto drugo. Da. A gledaj ti sad, molim te, ovo. Mašnica. Super ti je mašnica, Kitty. A vidi što ću ja sada napraviti? Jedrilica. Mimi, ti voliš brodove? Da, jako ih volim. A što ti je to? Ma to sam samo tako nešto složila bez veze. Slično je zvijezdi. Ja ću napraviti jedno vozilo. Krenut ću prema zvijezdama raketom. Kitty, super! Sad ti nešto? Evo ga. Medo! Bravo! A što je ovo? To sam ja. Hej, Mimi, čini mi se da tu moramo još nešto staviti. Evo ga. Baš je to lijepa igra. Svašta možemo napraviti. Da.
Gle ovo. Ha? Trokuti su se pretvorile u četverokut. Zanimljivo. To je jako čudno. Da, ali je baš super. A sad sam napravila veliki trokut. Kao dijamant. To se zove dijamant. Da, pa što se sve može napraviti od trokuta? Nevjerojatno. Pitam šta još možemo napraviti? Imaš ti ideju? Čekaj da pogledamo malo okolo naokolo po sobi, ha? Ej, od četverokuta možemo napraviti ladice. Pa da, a i krevet. I vrata izgledaju kao četverokut. Ali okrugla vrata ne postoje, jel da? Ja ih nikad nisam vidjela. A trokutasta vrata, ha? Trokutasta vrata sigurno postoje, haha. I trokutasti krovovi sigurno postoje. A je li netko ikad vidio okrugli ormarić, ha? Ali ja sam zato sigurno vidjela četverokutni stol. Čuj, kako to da postoje i okrugli i četverokutni stolovi? To je jako teško pitanje. Znaš što? Pitat ćemo mamu i tatu. Da, oni 100% sigurno znaju odgovor. Pa da, postoje četverokutni stolovi, okrugli, široki, dugi, kratki, nevjerojatno kakvih sve ima. Jedva čekam odgovor. Idemo ih pitati. Ok.